Pozdrav svima, današnji naslov je interferencija svjetlosti, a to je dio polja valna optika u udžbeniku Jakova Labora Fizika 3 na stranicama 124 do 126 stranice. Literatura koju sam koristio osim spomenutog udžbenika je većim dijel edutori e-škola.hr i sličan sadržaj na internetu. Dobro, kad smo kod valne optike, znači razmatramo pojava koje su svojstvene svjetlosti kao valu. To su u biti tri pojave koje spominjemo, to su interferencija, ogiv i polarizacija. Današnja tema će biti interferencija. Što je interferencija svjetlosti? Pa interferencija svjetlosti je zapravo međudjelovanje dvaju ili više valova koje prolaze kroz isti prostor. Kao što smo spomenuli, svjetlost ćemo sada promatrati kao val. Ona može biti konstruktivna, u tom slučaju dolazi do pojačavanja valova. Ili može biti destruktivna interferencija, tada dolazi do poništavanja valova. Svjetlost ima dvojnu narav, pokazuje svojstva i vala i čestice, odnosno fotona, o čemu će više biti riječi u kasnim lekcijama. Prvo da spomenemo pojam hod valova. Odnosno, što je to razlika hoda valova delta? Bilo malo grčko slovo delta, bilo veliko grčko slovo delta. U različitim literaturama imamo različite oznake. Znači, to nam je u biti pokazatelj koji nam govori o tome kolika je razlika između dva vala. U ovom slučaju na slici imamo prikaz konstruktivne interferencije dvaju jednakih harmonijskih valova pri razlici hoda koji odgovara jednoj valnoj duljini. Znači, u ovom slučaju to je jedna valna duljina, odnosno to ponekad i ne treba biti. Znači, ako promotrimo izvor vala I1 i izvor vala I2, možemo primijetiti sljedeće. Duljina za koju val iz izvora I1 zaostaje za valom iz izvora I2 nazivamo razlika hoda valova. Znači, kao što vidite, ovo tu odgovara ovoj tu duljini. Znači da beremo jednu zajedničku točku od oba vala, i zelenog i plavog. Znači plavi val je prošao udaljenost od svojeg izvora do te točke x2, a zeleni prošao udaljenost x1. Znači od izvora do te točke. Ova razlika odgovara u ovom slučaju jednoj valnoj duljini. Znači delta je lambda. To ne mora uvijek biti slučaj. Razlika hoda može imati neki drugi iznos. Znači, kako je računamo? Odaberemo neku točku i udaljenost koju je prošao jedan val od svojeg izvora minus udaljenost koju je prošao drugi val od svojeg izvora nam daje razliku hoda. Naučili smo da na mjestu destruktivne interferencije nema titranja, dok je na mjestu konstruktivne interferencije titranje maksimalno. Zato mjesta konstruktivne interferencije nazivamo interferencijskim maksimumi, a mjesta destruktivne interferencije interferencijskim minimumi. Pri interferenciji zvučnih valova u maksimumu interferencije ton je pojačan, a od minimuma se ne čuje. Budući da je svjetlost val i kod nje se mora opaziti interferencija, pri čemu bi se maksimum i minimum interferencije morali vidjeti kao svjetla i tamna mjesta. Znači, ovdje na slici imamo prikaz zapravo dva vala koji se gibaju u različitim smjerovima, plavi i zeleni. Ono što možemo primijetiti ako pogledamo točno ovaj položaj označen sa strelicom, da kada se poklope brijeg i brijeg zelenog i plavog vala, da je ovaj ukupni val, superponirani val crveni, maksimalan. To vrijedi za bilo koje mjesto na našem prikazu. Isto tako, kada se poklope brijeg zelenog vala i dol našega plavog vala, u tom trenutku je ukupan crveni val zapravo nula. Evo još dva prikaza. Pitanje glasi: koja slika predstavlja konstruktivnu, a koja destruktivnu interferenciju? Hajmo razmisliti. Imamo val 1, val 2 i njihov zbroj, označen crveno. Ovdje vidimo u trenutku kada je kut phi jednako 0, znači bitno da gledamo isti trenutak, plavi val ima svoj brijeg i zeleni ima svoj brijeg.
Brijeg to je najveća elongacija, odnosno amplituda. Od iznosa A. Tako da kad zbrojimo te dvije amplitude, dobit ćemo 2A amplitudu. Kad zbrojimo od trenutka kad prolazi kroz 0 i 0, 0 i 0 daju 0. Negativna amplituda, znači dol, minus A i minus A daju minus 2A, znači maksimalni dol. Tako da možemo reći da se ovi valovi interferiraju konstruktivno, znači zbrajaju se. Dok na slici broj 2, to je ovoj desnoj slici, kada je val 1 u nekom trenutku na svom maksimumu, zeleni je na svom minimumu. Znači maksimalna amplituda plus A, ovaj tu je na amplitudi negativne minus A. Kad zbrojimo A plus minus A, to je jednako A minus A, to je jednako 0. Znači u biti ova dva vala, oni su, kažu da su u protufazi, oni se poništavaju. Što to znači? Znači kada je jedan na brijegu, drugi je na dolu. Kada je prvi onda opet u dolu, drugi je u brijegu. I tako se cijeli poništavaju. Što su to koherentni valovi? Da bi došlo do interferencije mora biti zadovoljen uvjet koherentnosti. Koherentni valovi su valovi između kojih je stalan fazni pomak. Oni imaju istu frekvenciju i valnu duljinu. Znači fazni pomak je u biti slično kao i hod valova, samo prikazan pomoću nekog kuta najčešće i ajmo vidjeti o čemu se radi. Znači moramo usporediti dvije analogne točke na dva vala. Ajmo reći da gledamo brijegove valova. Znači vidimo da tu je brijeg i tu je brijeg. Pogledamo situaciju na x osi, odnosno u ovom slučaju to je vremenska os t. Vidimo da postoji razlog. Znači nisu u istom trenutku oba vala dosegnula svoj vrhunac. To znači da među njima postoji pomak, odnosno fazni pomak. Ne moramo gledati brijegove, možemo gledati i dolove. Ista stvar, vidimo da postoji nekakav pomak. Ili možemo gledati prvi put kada nakon brijega presjeće vremensku os, jedan val, odnosno drugi val, vidimo da se on ne događa istovremeno, nego postoji vremenski odmak. Da bi se interferencija primijetila, izvori valova, osim što moraju biti koherentni, moraju se emitirati istovremeno. Kod koherentnih valova se položaj interferencijskih maksimuma i minimuma ne mijenjaju za vrijeme interferencije. Svjetlosni valovi uobičajeno nisu koherentni, jer na primjer, kad bi uzeli dvije jednake svijeće, svaki atom koji emitira svjetlosni val iz jedne svijeće bi trebao imati svoj identičan par u drugoj svijeći koji emitira jednake valove istodobno. To nije baš uobičajeno. Primjer svjetlosnih koherentnih valova je svjetlost lasera. Ajmo promatrati što se događa sa valovima na vodi. Pošto se i svjetlost bi trebalo ponašati slično kao i vodeni val. Kada bi se svjetlost širila pravocrtno kroz neku pukotinu, na primjer pošaljem svjetlost tu na ovu pukotinu, onda ne bi bilo interferencije. Znači da spaš kao čestica ili kao strelica, samo bi produžila ravno. Ne bi bilo ništa iza ovih pregrada. No međutim, pokus je pokazalo da se svjetlo širi poput vala i da je svaka pukotina izvor novog vala prema Huygensovom principu. I njihovom interakcijom nastaju pruge interferencije, o čemu ćemo pričati malo kasnije. Tako da zapravo val, vodeni, a tako i svjetlosni, on se širi i iza prepreke. Ovdje vidimo prikaz vodenog vala koji je naišao na pukotinu, gdje se iz te pukotine zapravo stvaraju valne fronte. Malo sada popričati o interferenciji dvaju koherentnih valova na vodi. Prije nego to pokrenu tu priču, idemo malo promotriti sliku koju imamo sada na ekranu i preko koje ćemo objasniti Huygensov princip valova. Znači, Huygensova valna prednost svjetlosti zasniva se na modelu elementarnih valova. Svaka točka valne fronte postaje izvor novog elementarnog vala, a valna fronta je zapravo ovojnica elementarnih valova. Ajmo to probati malo skicirati. Znači, rekli smo da svaka točka valne fronte postaje izvor elementarnog vala. I da je zapravo valna fronta ovojnica tih valova. To znači da u biti, ako povežemo sve vrhove
nastalih elementarnih valova dobit ćemo novu valnu frontu na kojoj se opet nalaze novi izvori, koji je opet izvor novih elementarnih valova i tako dalje. I opet ćemo dobiti još jednu valnu frontu i na taj način dobijamo prikaz širenja vala prema Huygensovom principu. Što se događa na primjer kod nailaska valova na dvije pukotine? U ovom slučaju imam pukotinu I1 i I2. Pošaljemo ravne valove, znači recimo možemo postaviti vodene ravne valove, gdje predstavlja ova isprekidana crta predstavlja minimum, a ova tu puna crta predstavlja maksimum, odnosno minimum je dol, a maksimum je brijeg svakog vala. Znači opet nastaje, ovdje vidimo valne fronte koje se šire i iza prepreka. Iz jedne pukotine, isto tako i iz druge pukotine. Kad bi malo to detaljnije promotrili i povezali sve točke gdje se, ajmo reći na neki način, dotakli, spojili, interferirali valovi koji imaju, znači njihovi bregovi i njihovi dolovi, to bi bilo znači ove zelene točke. Ajmo vidjeti. Znači vidimo za ovu prvu zelenu točku da je to brijeg vala koji je izašao sa prve pukotine, odnosno dol vala koji je izašao sa druge pukotine. Rekli smo kada se brijeg i dol nađu na istom mjestu, oni zapravo se poništavaju međusobno. Tako da kad spojimo sve te zelene točke, dobivamo minimume. Dok crvene točke predstavljaju maksimum. Znači to su mjesta gdje su se spojili brijeg i brijeg ili dol i dol dva različita vala. Pa ajmo promijeniti ovu prvu točku. Crvenu znači to je brijeg prvog vala, odnosno to je brijeg ovog vala iz drugog izvora. Iduća točka je zapravo dol vala iz prvog izvora i dol, znači prekidana linija, vala iz drugog izvora. I tako dobijamo, znači crveno su točke interferentnog maksimuma, a zeleno su točke interferentnog minimuma. Znači maksimumi su zbrojevi brijeg plus brijeg ili dol plus dol, a minimumi su zapravo zbroj brijeg plus dol ili dol plus brijeg različitih valnih fronta. Ako u nekoj točki prostora dolazi do konstruktivne interferencije, razlika hoda valova koji su stigli u tu točku jednaka je delta je k puta lambda, gdje je k neki prirodan broj. Primjer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači lambda je, to je višekratnik lambda je zapravo razlika hoda valova delta. Pretpostavimo da iz izvora I1 i I2 izlaze valovi jednakih amplituda i frekvencija. U točki T gdje se ta dva vala sretnu, nastaće konstruktivna interferencija, ako je njihova razlika hoda jednaka cijelobrojnom višekratniku njihove valne duljine. Isto se ovdje može primijetiti, znači kod konstruktivne interferencije, da se zapravo ta dva vala međusobno zbrajaju i daju, odnosno superponiraju i daju jedan veći val. Odnosno koji je, znači kada zbrojimo brijeg i brijeg plavog i zelenog, dobijemo duplo veći brijeg ovog bijelog vala. Znači to je bijeli val i zbroj ova dva vala. Isto tako, kad se oba dva u ravnotežnom položaju ili u nuli, njihov zbroj isto nula, isto negativni brijegovi daju negativan bijeli brijeg. Ako u nekoj točki prostora je nastala destruktivna interferencija, razlika hoda valova pristiglih u tu točku jednaka je delta je 2k plus 1 plus puta lambda pola. To znači da će uvijek biti lambda pola, polovica valne duljine, puta neki neparan broj. Na primjer, ako je k jednako 1, to je onda 2 puta 1 plus 1, to je 3. 3 puta lambda pola. Ako je k2, to je 4 plus 1, znači 5 puta lambda pola. Ako je k3, to je 7 puta lambda pola. I slično. Destruktivna interferencija. Ako iz izvora I1 i I2 izlaze dva vala jednakih valnih duljina i sretnu se u točki T, nastaće destruktivna interferencija, ako je njihova razlika hoda jednaka neparnom višekratniku polovine njihove valne duljine.
Znači ovdje možemo primijetiti da kod destruktivne interferencije bijeli val, odnosno znači zbroj plavoga i zelenog vala je zapravo nula, to jest kao da ga nema. Znači plavi maksimum i zeleni minimum, ako su iste amplitude, daju nulu. Isto ako nula, kad plavi ide kroz ravnotežni položaj, kao i zeleni, također je to ista točka. Znači bilo koja istovremeno neka točka nam daje zapravo ukupni val koji ima amplitudu nula. Kako je izgledao Youngov pokus sa dvije pukotine? 1801. godine Thomas Young je prvi demonstrirao interferenciju valova svjetlosti. Dvije uske pukotine, S1 i S2, djeluju kao dva koherentna izvora svjetlosti. Interferencijski uzorak čine jasno vidljivi niz svjetlih i tamnih pruga. Znači, kada je svjetlost kao val stigla na dvije vrlo uske pukotine S1 i S2, došlo je do interferencije valova iz oba izvora. I ono što je on vidio tada je da isto nastaju maksimumi i minimumi interferencija. Tamo gdje je bio maksimum, tu su bile svijetle pruge, gdje je bio minimum, tu su bile tamne pruge na nekom zastoju. Opet, maksimum, minimum i tako dalje. Ono što je bitno ovdje naglasiti to da je razmak između svijetlih pruga cijelo vrijeme isti. Isto tako razmak između tamnih pruga je cijelo vrijeme isti. Znači razmak odavde do ovdje je isti kao razmak odavde do ovdje. Odnosno za svijetle odavde do ovdje kao odavde do ovdje. Svijetle pruge ukazuju na pojavu konstruktivne interferencije, a tamne na destruktivnu interferenciju. Ako u Youngov pokusu koristimo bijelu svjetlost kao izvor, tada u biti maksimum sadrži spektar boja, dok je središnji maksimum bijele boje. Znači vidimo, bijela svjetlost ulazi na jednu pukotinu, prolazi kroz nju, dolazi na dvije pukotine međusobno razmaknute i vidimo na zaslonu ili zastoru zapravo spektar boja. Youngov pokus bio je jedan od prvih pokusa koji je potvrdio valnu prirodu svjetlosti. Interferenciju svjetlosti dugo se vremena nije moglo opaziti zbog vrlo malih valnih duljina svjetlosti. Kako bi dobio dva koherentna vala, Thomas Young je iskoristio dvostruku pukotinu. Propuštao je sunčevu svjetlost kroz jednu pukotinu i na neku udaljenost iza te pukotine postavio dvostruku, te na taj način dobio dva koherentna izvora svjetlosti. Na zaslonu iza pukotina opažio interferentnu sliku dobivenu preklapanjem dvaju svjetlosnih snopova. Kako je korištena bijela svjetlost, dobivene su obojene pruge. Središnja pruga je uvijek bijela. Ako umjesto bijele svjetlosti koristimo monokromatsku svjetlost, tada je efekt sličan, samo je razlika to što su zapravo tada nemamo spektar boja, nego su maksimumi te iste boje. Znači svi ovi maksimumi su u ovom slučaju crvene boje, a minimumi su opet tamni. Znači sada je korištena monokromatska svjetlost, a monokromatska svjetlost je ona svjetlost koja je sastavljena od valova samo jedne valne duljine, odnosno jedne boje. Idemo vidjeti kako možemo kod takvog pokusa odrediti valnu duljinu. Znači, to je Youngov pokus bio izuzetno dobar pokazatelj. Dakle, na ovom tu pokusu bi trebalo objasniti što se događa. Svjetlost obasjava jednu usku pukotinu, iz pukotine izlaze svjetlosni valovi koji upadaju na dvije uske i bliske pukotine. To su I1 i I2. Znači oni predstavljaju sad nove izvore svjetlosti. Znači slično kao što smo spominjali ranije. Iz tih pukotina izlaze dva koherentna vala. U točki S0 na zastoru, to je ova točka ovdje, valovi jednog i drugog izvora, to jest valovi jedne i druge pukotine, zbrajaju se i daju interferentnu sliku. Valovi su na pukotini bili u fazi. Međutim, došavši do točke SK, jedan je prevalio val dulji put od drugoga i oni više nisu u fazi. Ovisno o razlici u fazi koju će valovi imati u određenoj točki zastora, nastat će svjetla pruga za konstruktivnu interferenciju,
ili tamna pruga za destruktivnu interferenciju. Znači, ovo je šematski prikaz zastora gdje vidimo one pruge. Znači, svijetle, tamne, svijetle, tamne, svijetle, tamne i tako dalje. Idemo malo razjasniti oznake na crtežu. D predstavlja udaljenost pukotina, to jest izvora, I1 i I2. A to je udaljenost izvora do zastora na kojem se dobivaju pruge interferencije. SK to je zapravo udaljenost neke pruge od početne, znači ove glavne pruge S0. To je SK ta pruga. Znači može biti prva sljedeća svjetla pruga, druga sljedeća svjetla, treća i tako da. Znači taj K govori koja je to pruga. Znači ovo je nulta svjetla pruga, prva, druga, treća, četvrta, peta i tako dalje. Znači može biti neka od tih. Alfa to je kut pod kojim se ta pruga vidi. A ovaj zapravo K lambda predstavlja on delta, odnosno razliku hoda valova. U redu, što ćemo sada spominjati? Znači, SK je udaljenost neke kate svijetle pruge SK od središnje S0. Alfa, kut pod kojim se ta pruga vidi. I još idemo spomenuti koji su bili uvjeti konstruktivne interferencije, a to da je delta jednako K lambda, znači razlika hoda, a za destruktivnu interferenciju taj razmak delta mora biti 2K plus 1 puta lambda pola. Iz Youngovog pokusa vrijede sljedeće relacije koje nećemo sada izvoditi, znači koje se mogu izvesti iz ova dva pravokutna trokuta. Pa ćemo koristiti samo gotove relacije bez izvoda. A to je da je sinus alfa jednako K puta lambda kroz D. Kao smo rekli broj 1, 2, 3, 4, 5 tako dalje, lambda valna duljina, D udaljenost dvaju izvora. Tangens alfa jednako je SK, znači udaljenost od nulte do neke pruge koju gledamo, kroz A. A je udaljenost od izvora do zastora. I također lambda se može računati kao SK puta D kroz K puta A, odnosno ako govorimo o dvije susjedne, na primjer svijetle pruge, konkretno, onda umjesto ovaj K stavimo 1, pa je to zapravo onda S1 puta D kroz A, pošto je K isto 1. Onda stavimo napisati niti S1, ne može samo S staviti. Onda naša univerzalna formula glasi da je lambda jednako S puta D kroz A. Znači S je razmak između dvije susjedne pruge, znači između nulte i prve i druge i treće. A kao što smo rekli, znači taj razmak je isti između nulte i prve, kao i prve i druge i treće i tako dalje. Razmak između bilo kojih dviju susjednih svjetlih pruga jednak je razmak između bilo kojih dviju susjednih tamnih pruga. Znači, isto kao što je razmak od ove svjetle do ove svjetle neki, takav isti razmak između ove tamne i ove tamne, odnosno ove i svake međusobne susjedne. Zadatak 1. U Youngovu pokusu dvije pukotine obasjavamo monokromatskom svjetlošću valne duljine 400 nanometara. Na zastoru opažamo 10 pruga unutar 1,8 cm. Kada izvor svjetlosti zamijenimo drugim, na zastoru opažamo 10 pruga unutar 2,7 cm. Koliku valnu duljinu ima svjetlost iz drugog izvora? Idemo zapisati prvo podatke koji su zadani, a zadana je znači valna duljina svjetlosti prvog izvora, broj pruga, duljina zastora na kojoj se vide te pruge u prvom slučaju, duljina zastora na kojoj se vidi tih 10 pruga kad stavimo drugi izvor i traži se valna duljina drugog izvora. Ok, znači kao što smo rekli možemo računati prema formuli da je lambda jednako S puta D kroz A, to vrijedi i za prvu valnu duljinu i za drugu valnu duljinu. Ono što se nije promijenilo, znači D, kada se sjetimo, to je udaljenost dvaju izvora, niti a je zapravo udaljenost izvora do zastora. Tako da možemo onda u biti ova dva pojma izjednačiti. Ajmo to malo sad iskicirati. Znači imali smo neke
prolaze, tu je bio izvor 1 i 1, izvor i 2, udaljenost između njih je d i na nekoj udaljenosti se nalazi zastor gdje vidimo 10 pruga. Ajmo reći svjetla, tamna, svjetla, tamna, svjetla, tamna i tako dalje, 10 pruga. Na nekoj udaljenosti L, 1 ili 2. Kada stavimo da je lambda 1 i lambda 2 kao znači zajednički odnos, onda zapravo ono što možemo primijetiti, a to je da možemo pokratiti d i a. Odakle smo to dobili? Pa ako malo ove formule preformuliramo, možemo dobiti da je lambda 1 kroz s1 je jednako d kroz a. Odnosno lambda 2 kroz s2 je jednako d kroz a. A pošto je ovo dvoje jednako, onda i druga strana jednakosti također mora biti jednaka. Znači i ovo mora biti jednako kao ovo. I tako da zapravo onda kada smo raspisali malo to, lambda 1 kroz s1 jednako je lambda 2 kroz s2. Opet matematički možemo izokrenuti dok ne dobijemo ovaj oblik. Znači, lambda 1 smo poslali dolje, a s2 gore. Drugim riječima, prvo smo sve podijelili sa lambda 1, pa sve pomnožili sa s2. Da bi onda dobili ovakav oblik. U redu, lambdu 2 tražimo, lambdu 1 znamo. Kako dobiti s2 i s1? Pa s1 je zapravo, smo rekli, to je udaljenost između dvije susjedne pruge. A to je ako znamo kolika je ova udaljenost L, znači da na udaljenosti 1,8 cm imamo 10 pruga, onda podijelimo tu udaljenost sa brojem pruga i dobit ćemo kolika je udaljenost između dvije susjedne pruge. Da to opet isto malo skiciramo. Znači evo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je naša duljina L1. I kad podijelimo L1 sa brojem tih pruga, dobit ćemo kolika je ova udaljenost između dvije susjedne, S i A. I treba da je ta udaljenost ista između svake dvije susjedne pruge. I tako dalje. Istu stvar i za S2. Znači, sad možemo reći da L2 tražimo, L1 znamo, umjesto S2 ćemo pisati ovo, a L2 znamo i N znamo. A umjesto S1 ćemo pisati ovo gdje znamo L1 i N. Uvrstimo znači, te podatke, znači S2 ovdje, S1 ovdje i dobijemo ovakvu jednadžbu koju možemo, znači opet se N i N mogu pokratiti pošto su jednaki. I dobijemo da je to zapravo L2 kroz L1, znači dvojni razlomak. Sve to puta lambda 1 i na kraju uvrstimo samo podatke, dobijemo da je to 400 nanometara puta 2,7 cm kroz 1,8 cm. Centimetar i centimetar se pokrate. I dobijemo da je znači izvor 2 šalje svjetlost valne duljine od 600 nanometara. Zadatak 2. U pokusu s dvije pukotine na koje okomito upada svjetlost valne duljine 650 nanometara, opažamo treću svjetlu prugu pod kutom 15 stupnjeva. Koliki je razmak među pukotinama? Zapišemo podatke, znači znamo valnu duljinu lambda, znamo da se radi o trećoj pruzi, znači k je jednako 3, kut alfa je 15 stupnjeva i traži se razmak među pukotinama d. Znači razmak između dva izvora praktički. Od formula koju smo izveli, uzet ćemo ono koji nam najviše odgovara za naše zadane parametre, a to je znači ovakva formula gdje znamo i alfu
gdje znamo i k, gdje znamo i lambdu i lako ćemo dobiti koliko je onda d. Znači možete ili direktno uvrštavati brojeve ili matematički malo preformulirati ovu jednakost da dobijete da je d jednako k puta lambda kroz sinus alfa. Uvrstimo brojke i dobija se da je razmak među pukotinama d jednako 7500 nanometara. Odnosno, ako želimo možemo to prikazati u mikrometrima, to je 7,5 mikrometara.